Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate novu epizodu Zagrebačkog prstena. Na početku malo politike. Održana je druga sjednica Gradskog vijeća grada Samobora s većinom točaka tehničke prirode na dnevnom redu. Treba napomenuti kako su sve točke usvojene jednoglasno, a kako nije bilo pitanja, nije održan ni aktualni sat. Na drugoj održanoj sjednici Gradskog vijeća grada Samobora vijećnici su sve točke dnevnog reda usvojili jednoglasno. Nadu da će ostale sjednice proći ovako pozitivnom ozračju izrazila je predsjednica Gradskog vijeća Irena Franceković. Vrlo sam zadovoljna što je sjednica prošla u ovako dobrom tonu. Malo i mene iznenadilo to jednoglasno glasanje za sve. Mislim, teme nisu bile toliko problematične da ne bi bilo jednoglasno glasanje. Nadam se da će u buduće biti tako pozitivne sjednice. S dnevnog reda na početku sjednice skinute su bile tri točke koje su se odnosile na imenovanje članova nadzornog odbora, trgovačkog društva Komunalac, odvodnja Samobor i poduzetnički centar Samobor. Tri koje su maknute iz dnevnog reda, ne znam točan razlog, ali bilo je nešto proceduralno. Mi kao vijeće glasamo samo za ljude koje grad predlaže. Na popisima su bili predstavnici djelatnika, pa je vjerojatno zbog toga skinuta točka, ali bit će i nisu bili životopisi priloženi. Nadamo se da će do sljedećeg vijeća biti to sređeno. Gradonačelnica Petra Škrobot osvrnula se i na poništen natječaj za besplatni prijevoz na području grada Samobora, koji je bio raspisan od prethodne gradske vlasti. Kao što ste rekli da natječaj je poništen, razlog tome je bilo, konzultirali smo se sa stručnjacima i sa različitim službama. Zaključak je da zapravo studija nije donijela neko unapređenje javnog prijevoza u gradu Samoboru, a nama to nije prihvatljivo. Ono što mi želimo, kao što sam već prije komunicirala, je da dugoročno riješimo ovaj problem koji imamo i to je razlog zašto smo išli u poništenje. Najavljeno je da ćemo ići u novu studiju, dakle želimo stvarno dobiti jedno dugoročno i konkretno rješenje, želimo da ta studija stvarno ponudi ono najbolje i da nam da smjernice kako najbolje riješiti problem javnog prijevoza u gradu Samoboru. S obzirom da pokrivamo jako velik teritorij, dakle preko 260 km kvadratnih, da imamo Žumberačko-Samoborskog gorje, to su nama ono malo kritične točke i problematični dio terena. Tu je ključno kako ćemo taj unutargradski prijevoz i linije riješiti i organizirati i zapravo studija mora biti ta koja će nam ponuditi najbolja rješenja. Među važnim usvojenim točkama valja izdvojiti odluku o subvencioniranju prijevoza učenika osnovnih škola na području grada Samobora. Kako bi malim Vrbovčanima ljeto učinili zabavnim i edukativnim, tijekom srpnja i kolovoza udruga Artoratori provodila je razne radionice. Među ostalim učilo se o tradiciji, prirodi i književnosti. Kreativnosti nije nedostajalo. Evo kako je izgledalo. Tijekom srpnja i kolovoza u gradu Vrbovcu održalo se Vrbovečko kreativno ljeto i to u organizaciji udruge Artoratori. Riječ je o besplatnom ljetnom programu kreativnih i likovnih radionica. U srpnju su provedena dva ciklusa, Zrinski i Vrbovečka tradicija. Tako je u Hladovitom parku pored kule Petra Zrinskog provedena radionica tradicionalnih dječjih igračaka. Drago mi je vidjeti da im je interesantno vidjeti te neke, kako su se njihovi roditelji, njihove bake i djedovi igrali. Da im to na neki način predstavlja zabavu i da ih veseli. Izradom tradicionalnih dječjih igračaka završio je ciklus radionica na temu Vrbovečke tradicije. Sadržaj istih osmislila je voditeljica kulturno-umjetničkog društva Petar Zrinski. Pokušat ćemo napraviti jednu lutkicu, naravno od krpica, jer nekada nisu bile neke skupe igračke, nego su se lutkice napravile od onog što se imalo doma. Moglo se, ne znam, uzeti glavicu luka, komad krumpira zamotati u krpicu, pa je to bila lutkica. Ili strgati kakve stare pocuknje, pa od toga napraviti lutkicu. Pa ćemo danas dati onako mašti na volju i pokušati napraviti jednu malu platenu Vrbovčanku. Kako kut Petar Zrinski brine o opstojnosti tradicionalnih igara i igračaka, krajem godine izaći će knjiga Dječje igre Vrbovečkog kraja. Iako je danas djeci dostupno više igračaka nego ikad, čini se da im se tradicija dopada. Pa super mi je. Jako je dobro. Ja se i igramo i crtamo, svašta radimo. Šta si naučila sve? O Zrinskima svašta, o Kaštelu i takvim stvarima. O Zrinskima. I moraš reći, moraš napisati ko je ubrao.
S novim radionicama udruga Artura Torina stavila je 16. kolovoza, kada je na red došao ciklus radionica Park. Brojni mališani iz Vrbovca i okolice na prvoj su radionici u navedenom ciklusu izrađivali herbari, odnosno zbirku prešanog sušenog bilja. Kako je park u središtu grada bogat raznim cvijećem i drvećem, djeca su s voditeljicama radionice Verenom i Valerijom prikupila dosta materijala. Jako puno biljaka smo sakupili, uglavnom naravno livadne biljke, livadne trave i onih od travnjaka. Svi su se rastrčali po cijelom parku i tražili onu neku biljku koju još nisu našli pa da ju nam donesu za prešanje. Pa za početak smo morali sakupiti biljke, naravno iskopati ih sa korijenom po mogućnosti i sakupiti sve dijelove biljke. Onda naravno trebaju vam novine i papiri u kojima ćemo staviti za prešanje kako bi se ta vlaga iz biljke upila. Nekakve teške knjige, enciklopedije, pogotovo one umjetničke su uvijek dobrodošle. Nakon toga trebamo nekakvu koricu, nekakvu kartonu kojeg će izraditi korice kako bi te biljke kasnije spremili. Pronađenu su floru zatim lijepili na listove papira, a u svaku su biljku nastojali napisati njezino ime, nalazište, to jest mjesto gdje je biljka ubrana, datum sakupljanja, ime sakupljača itd. Ne znam jeste li znali da je prvi herbarij napravljen u 16. stoljeću, a danas je nezamjenjiv u čuvanju i proučavanju biljnog materijala. Ako se pravilno čuva i održava, može trajati neograničeno. Tako su najstarije zbirke starije od 500 godina, a još su u itekako upotrebljivom obliku. Iz udruge Artura Tori ističu da je interes za ljetne radionice velik, kao i da na svaku radionicu dođe više djece nego što su očekivali. Svaka radionica traje 2 sata, tako je trajala i ova, a vrijeme je jako brzo prošlo u edukaciji i zabavi. U srijedu su se djeca uputila u Narodnu knjižnicu Vrbovec gdje su uz pomoć zavičajne zbirke i knjiga pokušali naći imena biljaka koje su sprešala u herbari. U petak je pak uslijedilo ukrašavanje gradskog parka ukrasima iz prirode. Danas ćemo zapravo se zabavljati tako da napravimo ukrase za taj park od grančica i špage. Malo ćemo se igrati sa geometrijskim tijelima, sa oblicima, možda nekakve organske forme. Zavisi kako će kreativnu ideju imati naši polaznici. A pokušat ćemo što više napraviti, što više povješati po stablima, posakrivati. Možda neko pronađe pa mu bude zanimljivo i bude se pitao šta je to tu bilo. Ovakvu radionicu udruga još nije organizirala, a djeca su se spremno prihvatila izrade šumskih ukrasa. S obzirom na to da je prošao još jedan tematsko-kreativni ciklus, pitali smo kakvi su dojmovi. Odlični su, mislim, mi smo baš oduševljeni i djeca su nam rekla da su oduševljena biljkama, odnosno istraživanjem biljaka, istraživanjem u knjižnici o tome koje se to biljke su pronašle u našem parku. Oduševljeni su što ima toliko vrsta, tak na jednom malom mjestu i sigurna sam da će i oni još se malo baviti tim. Sa strane. Na kraju je došao red i na ciklus posvećen Mariji Jurić Zagorki. Ona je rođena u selu Negovec koji pripada Vrbovcu. Zato se mi je to podičimo njezinim stvaralaštvom i porijeklom i njezinom ostavštinom. Sva djeca znaju tko je Marija Jurić Zagorka jer ovaj kraj se zbilja diči njome. Imaju zaista i čime, ona je bila jedna ovako svestrana književnica i novinarka, dosta malo i buntovna u svoje vrijeme, ali smatram zasluženim. Nakon što je u ponedjeljak radionica bila otkazana zbog kiše, na predposljednjoj radionici Vrbovečkog kreativnog ljeta djeca su izrađivala ilustracije. I to nakon što su pročitala ulomke iz Zagorkinek Čilotrčaka, Gordane i Gričke vještice. Iz udruge Artura Tori još jednom su potvrdili da su organizacijom ljetnih aktivnosti od strane iste zadovoljna djeca, ali i roditelji. Roditelji zbilja pohvaljuju čitav naš projekt. Stvarno mislim da ima ploda, jer djeca vide svašta, čuju svašta, nauče svašta i mali taj jedan odmak od računala, televizora i neke ustaljenosti uvijek dobro dođe. Iako su mali Vrbovčani najviše uživali u radionicama u prirodi, zanimljivo im je bilo i među knjigama. Ciklus je završio novinarskom radionicom koju je pripremio Radio Vrbovec. Da zaokruži cjelinu, udruga Artura Tori će prirediti i skupnu izložbu radova svih sudionika. Ona će se održati 28. kolovoza s otvorenjem u 18 sati u prostoru iste. Treba dodati i da je program Vrbovečkog kreativnog ljeta financiran od strane Zagrebačke županije i grada Vrbovca.
Kad smo već kod Vrbovca, od 19. do 22. kolovoza tamo se prvi put održao Festival slame. Naša novinarka Maja Kuzelj-Grgić otišla je na istok Zagrebačke županije i saznala otkud je potekla ideja o organizaciji takvog događaja i tko je sudjelovao. Iza nas je prvi mali festival velikih skulptura od slame u gradu Vrbovcu. Suradnjom turističke zajednice, udruge Artoratori i Vrbovečke udruge mladih nastala je Slama Rama. Riječ je o umjetničkom projektu u sklopu kojeg su četiri umjetnička para na livadi iza gradske općine tijekom četiri dana izrađivala velike skulpture od slame. Mi smo se ponudili kao izvođači ovog projekta, da pače u suradnji sa turističkom vrlo rado odrađujemo sve što treba. Tako da nije bio problem to organizirati. Pozvali smo umjetnike na poziv, je zapravo išlo kolege sa fakulteta i prijatelje, poznanike koji znamo da će eto napraviti nešto lijepo i korisno za ovaj grad. A evo otkud je potekla ideja i zašto baš slama? Nismo iskopirali, ali smo vidjeli od Osječke udruge Slama koja već godinama radi takav jedan projekt, pa smo poželjeli i mi okušati isto tako nečemu. To je nekako karakterističan materijal za ovaj kraj. Da se lijepo modelirati, znači slagati ovako nekakvim slojevima i povezivati sa špagom. Četiri mlade umjetnice i četvero mladih umjetnika u centru Vrbovca tako su od slame podigli četiri motiva iz svijeta flore i faune. U prvom timu su nam Sanjen Vinković i Jelena Kašić, oni izrađuju jednu svinju. Zatim Mija Maraković, Valerija Jakuš koji izrađuju jednu kokoš. Petar Popijač i August Popijač koji izrađuju gljive. I tu su nam Paola Bučar i Ivano Štarčević koji izrađuju jednog šarana. U Vrbovcu je od uvijek tradicija branja gljiva. Isto gljiva je u ovom slučaju jedan univerzalni motiv. Zanimalo nas je i kako su reakcije prolaznika. Prvo im je čudno kao gle koliko slame, a onda sad već ovo drugi dan kako su skulpture poprimile svoj oblik, onda im je wow, onda je već to nekako zapanjujuće, iznenađujuće i vrlo rado vide to. Građani i posjetitelji mogli su uživati u čitavom procesu izrade skulptura, upoznati same umjetnike, a i uključiti se u proces. U subotu je bilo i dodatnih sadržaja. Tu je znači udruga VUM organizirala popodnevni, odnosno večernji glazbeni program, na čemu im veoma zahvaljujemo. Svira Ivan Judaš, držat će jednu radionicu handpena, odnosno sviranja handpena. Nakon toga slijedi njegov koncert. I u 9 sati navečer kreće nam Balkalar sa svojom svirkom. S obzirom na odlične reakcije, organizatori se nadaju da će Vrbovečki festival slame postati tradicija. Evo malo iz sporta. Kod Perivoja dvorca Erdodi u gradu Jastrebarskom održan je četvrti po redu Žumberak trail. Međunarodna trail utrka ima čak četiri različite staze, a namijenjena je kako profesionalcima, tako i rekreativnim trkačima. Pogledajte o čemu je riječ. Perivoj dvorca Erdodi u Jastrebarskom ovoga je vikenda bio domaćin još jednog Žumberak traila. Radi se o međunarodnoj trail utrci koja se održava na području Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje. Iako utrka postoji već 11 godina, pod ovim se nazivom održava četvrtu godinu za redom. 150 natjecatelja je, 14 država stranih i jako smo zadovoljni odazivom. S obzirom na samu situaciju u Hrvatskoj, možemo reći da smo jako dobar rezultat napravili sa samom organizacijom utrke. Cjelokupnu zabavu i sve ono druženje nakon utrke smo malo smanjili obujam toga svega i davali smo upute svim našim natjecateljima da se pridržavaju svih mjera propisanog razmaka i da u skladu sa preporukama stožera sve radi. Osim trčanja neteknutom prirodom, trkači imaju priliku osvajati svjetske bodove u trail trčanju, kao i kvalifikacijske bodove za najprestižniju svjetsku utrku Ultra du Mont Blanc, a utrke su podijeljene u četiri kategorije. Mi imamo četiri utrke, najdulja utrka je 104 km od naša ultra, ona još uvijek traje, nekoliko je samo natjecatelja došlo u cilj, do 23 sata će dolaziti oni u cilj i to im je time limit.
Onda imamo dugu stazu od 42 km i kratku stazu od 15 km i naša najkraća staza je 8 km koja je namijenjena za prvenstveno ljude koji tek počinju sa trčanjem, ljude koji su rekreativci i onu pratnju koju čekaju te naše natjecatelje na dugim stazama. Ovo Samobora smo blizu, nam je lijepa organizacija, lijepa staza i jednostavno bilo bi šteta propustiti ovakvu utrku. Ova utrka je savršena prilika za sportaše i rekreativce koji uživaju u boravku u prirodi. Bilo da ste profesionalac ili se tek počinjete baviti trčanjem, ljepote Žumberka nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Turistička zajednica grada Zaprešića i ovo se ljeto potrudila svojim posjetiteljima ponuditi zanimljive ture. Tako su mogli upoznati jedan od najslikovitijih dvoraca Hrvatske, Lužnicu. Vrijedan je to pejzažno koncipirani perivoj s ribnjakom koji s dvorcem čini nedjeljivu cjelinu. Naša snimateljska ekipa uživala je zajedno s posjetiteljima u vođenoj turi ovim baroknim dvorcem. Dvorac Lužnica ubraja se među najznačajnije primjere svoje vrste u kontinentalnoj Hrvatskoj. Dvorac se nalazi na prostranom imanju nedaleko od Zaprešića. Prvi vlasnik imanja i dvorca bila je obitelj Čikulin, podrijetlom iz Italije, a kasnije ga preuzima obitelj Rauh. Danas su vlasnice dvorca sestre iz družbe sestara Milosrdnica Svetog Vinka Paulskog. To je spomenik prve kategorije koji je obilježen sa 4-cilindrične kule, koji ima interijer posve prilagođen grofovskim dvorcima i koji smo takav takav pokušali sačuvati. Vođene ture ovim baroknim dvorcem besplatne su, ali se prije potrebno prijaviti putem maila. Došao sam zato što mislim da je ovo jako vrijedno mjesto, da je predivan dvorac na razini cijele Hrvatske. Tu sam se nedavno i doselio u Brdovec prije 2 godine i želim upoznavati ovaj kraj gdje živim. Privatno, evo tako. Poslovno sam dosta upoznao, ali evo sad privatno malo još više. Što će ovdje naći? Naći će mir, tišinu, prekrasni perivoj, dobro njegovan i jedan tihi mirni dvorac u kojem se doista može osjetiti da starine, ali i ljubavi s kojom je taj dvorac očuvan i kojem on i dalje djeluje i služi svima nama. Duhovno-obrazovni centar Marin dvor, poznati i kao Lužnica, ustanova je za obrazovanje odraslih i jedinstvena po svojoj strukturi u Hrvatskoj crkvi. Vode je sestre Milosrdnice. A osim organiziranja vlastitih programa, centar nudi svoje prostorije i usluge svim zainteresiranima koji žele organizirati duhovne ili edukativne programe za svoje članove i korisnike, zajednicama, udrugama, skupinama, organizacijama i poduzećima. Naši posjetitelji imat će prilike doživjeti stvarni interijer jednog dvorca koji govori o povijesti stanovnika, a koji ujedno je i prilagođen današnjim vremenima u smislu radnih aktivnosti, grupnog rada, koncerata, raznih organiziranih grupa, međugraničnih susreta, pa i međudržavni zapravo. On je posjećen od mnogih domaćih posjetitelja, ali i od velikog broja posjetitelja iz inozemstva, diljem Europe, pa čak iz Amerike, iz Koreje, iz raznih mjesta. Turisti koji dolaze u Zagreb puno puta ih usmjeravaju i k nama ovaj dvorac, tako da je on zapravo jedan biser koji se isplati vidjeti. Vikend izlet i obilazak ovog zanimljivog dvorca zabava je za cijelu obitelj. Djeci je to neobičan doživljaj dvorac. Sjećam se, jednom sam vodila jednu obitelj gdje je dječak silno želio vidjeti dvorac. I sad kad je on došao ovdje, mama je rekla, evo, sad ćeš ti proći kroz pravi dvorac. On je svako malo rekao, mama, pa ja sam u pravom dvorcu, ja sam u pravom dvorcu. Taj doživljaj djeci je dvorac, nešto veličanstveno, nešto iz bajke, nešto iz priča. Mlađi ljudi vole posjetiti ovaj dvorac gledajući na neki način kako se te naše umjetnine, odnosno spomenici kulture, ipak mogu očuvati. Nažalost, u Hrvatskoj su mnogi dvorci i spomenici kulture u zapuštenom ili urušenom stanju. I sigurno mnogi kažu, pa kako ste to uspjeli? Pa evo, kad se hoće, onda se i može. A stariji ljudi
više snaginju tu na taj povijesni dio, tu ja onda pričam o povijesti i grofovskih obitelji, pričam o povijesti naših sestara koje su očuvale ovaj dvorac i ovo imanje da bi mi danas to mogli vidjeti. Pa meni osobno je sa starijim grupama zanimljivo zato što to dulje traje, sporije se, krećemo, ne brzamo, ali svaka grupa koja dođe, moram priznati da mi je vrlo draga i da su ljudi vrlo simpatični. Ako ste zainteresirani i želite upoznati jedan od najslikovitijih dvoraca Hrvatske, to možete napraviti već ove subote ili u nedjelju 3. listopada, kada će se u dvorcu održati Dan otvorenih vrata. U selu Bratina, blizu Pisarovine, udruga Titanik 100, skupina entuzijasta koji se bave brodolomom Titanika, napravila je tematski park. Pitate se kako je veze Pisarovina ima s Titanikom. Doznajte u prilogu koji slijedi. Sjećate se Titanika, britanskog prekooceanskog broda koji je potonuo u sjevernom dijelu Atlantskog oceana 1912. godine. Pitate se kakve veze on ima s Pisarovinom. Na Titaniku je bilo 2207 putnika i članova posade, a među njima i 30 iseljenika iz Hrvatske. Od njih 30 samo je troje preživjelo, a jedan od stradalih putnika bio je i Stjepan Turčin iz sela Bratina u blizini Pisarovine. Kako bi odala počast svima njima, udruga Titanik 100 otvorila je spomen kuću. Ta činjenica je bila onaj fitilj koji je pokrenuo cijelu tu priču da se u Bratini tako nešto napravi. Zahvaljujući obitelji Žunec i našem predsjedniku udruge gospodinu Ali Pozdercu, prepoznali su tu jedan zanimljiv temu i povodom 100. godišnjice koja je bila 2012. Prvo smo tu u ovoj kući napravili izložbu, ali kad smo vidjeli kakav je veliki interes za tom izložbom i to, onda smo to krenuli malo ozbiljnije vode i u toj kući je ostala ta izložba i naravno nadopunjena još sa puno drugih stvari. Imamo tu zanimljivih stvari, slika, dokumenata, imamo nekih originalnih predmeta i tako da kogod malo se hoće tu temu udubiti, slobodno može tu doći kad hoće i može neke osnovne stvari o Titaniku saznat. U Bratini 84 imat ćete priliku vidjeti originalan komad ugljena koji je dignut s dna na kojem Titanik počiva. Tu su i originalni predmeti iz broda Olimpik, broda Blizanca, pa svjedoče onome što je Titanik bio. Imamo neke replike nekih stvari, tipa spasilački prsluk. To je jedan prsluk koji je korišten u filmu Titanik, koji sam ja dobio od svojih kolega, isto tako istraživača. I puno naravno zanimljivih i slika i dokumenata. Ako uđete dublje u priču oko ove tragedije, vidjet ćete da je najpoznatija mirnodopska pomorska katastrofa puno više od onoga što cijeli život mislimo. Svi znaju samo ono osnovno, brod Santa Leda, nepotopiv, orkestar je svirao, Leonardo DiCaprio i Kate Winslet. Međutim, mislim da je priča, ne da mislim, siguran sam da kad se malo uputite u detalje te katastrofe, stvarnost je puno dramatičnija nek sam film, moram iskreno reći. U tom se filmu ne spominje činjenica da je Titanik već pri izlasku iz luke skoro doživio sudar. Ne spominje se činjenica da je u brodu bjesnio požar skoro cijelo putovanje. U bunkeru za ugljen je bio, nije ugrožavao brod i sigurnost broda, ali nije baš ugodno kad plovite sa vatrom pod sobom. Isto tako nije spomenuta jedna vrlo dramatična činjenica da je brod Karpatija koji je spasio 712 preživjelih sasvim slučajno nabasao na preživjele u čamcima jer su s Titanika krivu poziciju poslali. Tako da je Karpatija išla u biti u krivom smjeru, ali je sretne okolnosti te noći je bila morska struja koja je gurala čamce na putanju. Kad se malo dubite, pročitate 2, 3, 5 knjiga o toj tematici, vidite koliko je taj brod u biti imal izuzetno veliki peh da, zbog toga što se dogodilo. I kad čujete činjenicu da je brod bio nepotopiv, naravno činjenice govore drugačije, jel? Ali stvarno mogućnost da brod potone bila toliko minimalna, skoro nemoguća da je jednostavno cijela ta sklop okolnosti koji se dogodio te noći je toliko nevjerovatan da čak ni James Cameron u svom filmu nije ih mogao sve
tak prikazati. Ali u svakom slučaju, realnost je puno dramatičnija od samog filma. Sjećanja na potonuli Titanik izložena su u drvenoj kući koja je tradicionalne gradnje za ovo područje, a ispred kuće je postavljen mali pramac s natpisom Titanik. Oko spomen kuće nalazi se alea lipa i šumica brezije koja je posvećena iseljenicima iz Hrvatske. Sigurna sam da niste ni slutili koliko su Hrvati povezani s tom katastrofom. Nisam ni ja. Da sve ne bi ostalo samo na filmu kojim dominira ljubavna priča, spomen kuća Titanik 100 još je jedan dobar razlog za posjet Pisarovini. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje epizode Zagrebačkog prstena. Do iduće, lijep pozdrav!